Pozdrav ekipa, evo danas je petak pa počinjemo i sa prvom vježbom. Prva vježba će biti skok čuđen, a ona se izvodi na ovaj način. Ekipa, jedna jako bitna stvar je da je cilj ovih vježbi napraviti što više ponavljanja u jednoj minuti. Nakon što napravite vježbu, slobodno pozovite svoje prijatelje, označite ih, pošaljite im taj video i da što više ljudi se prijavi i uključi u ovaj zabavni izazov.